Đapić, mogli bi se zabrinuti tko vam je aplaudirao ovdje. HDZ. Postao si agentura HDZ-a. Što si bio i u stranci prava isto. A što se tiče izbora i tih lažnih skupova, sutra će se i Tuđmanu dogoditi da će neko sazvat skup i njega će delegitimirati kao što si ti probao mene u ime HDZ-a napraviti. Bez Jurice Malčića nikad se ne bi mogao predstavljati u ime HSP-a, ni ti, ni doktor Kandare, ni bilo ko drugi. I neće li se zaustaviti ova sramota zbog pravne države, bit će još veće zlo u Hrvatskoj. Onda će se instalirati u svakoj stranci vodstvo kako hoće trenutni režim na vlasti. I ne možeš ti ni bilo ko sazivati ilegalno skupove u Hrvatskoj i proglašavati ih legitimnim, jer ne mogu ni biti legitimni ako ih nije Ministarstvo uprave potvrdilo kao legitimni. A ne možeš ti to raditi, a ja da budem cijelo vrijeme isključen iz cijelog postupka, 4 godine predstavljam tu stranku i ja sam i osnovao tu stranku, odnosno obnovio tu stranku 1990. godine. Prema tome, postao si obična agentura HDZ-a, stidi se i ti i oni koji su s tobom to radili, a neka se stidi ovaj ministar Malčić, a ne da se ponosi da mu se staje program. Ali su podržali principe demokracije jer znaju pustići jedanput protom pseudos, lažnu pretpostavku na temelju koje si ti proglašen ovlašteni predstavnik stranke, dogodit će sutra to i liberalima i Hrvatskoj narodnoj stranci, kao što se događa već HSS-u i nekim drugima. Toliko. Hvala lijepa, držali ste se točno 2 minute.